Dobar dan vam želim iz Stana trgovine sa njihove nove lokacije. Oni se nalaze zapravo preko puta parka ili da kažem preko puta Narodnog pozorišta, tu pored je pizzerija Marcello. Ranije su ovdje bila Hervjenčanica, možda se toga sjećate. A sad ću vam pokazati, ovdje kod njih je, kao što ste mogli vidjeti na ovom plakatu, 50 do 50% sniženje stare kolekcije, odnosno ovogodišnje ljetne kolekcije, ali ima tu i nekih novih komada, pa ću ja sada vam pokazati redom i te neke nove i te neke stare. Ovo ovdje šarenilo lijepo odmah ovdje na početku. To su kratke haljine i duge haljine, to je sve ovaj Toledo rad. Preslatke su, divne su boje, živopisne kao što vidite. Predivna ova žuta, zelena, plava, narandžasta i bijela, ima čak i crna. Sa rukavima i bez imate različitih krojeva. Prekrasno izgledaju. Imate duge. Evo ih ovdje. Ova zelena mi se jako dopada boja. To ću vam pokazati. Ove duge su na bretele. Vjerovatno da ću i probati neku od ovih, pa možete vidjeti kako stoji. Prekrasno izgledaju. Evo i na izlogu ove plave, to je poput one bijele, ako se sjećate iz mog ranijeg editorijala. Tu imate i neke bluzice. Ovdje je prekrasan komplet od istog tog laganog materijala. Pogledajte kako je to prozračno. To su zaista prave rupice, naravno. Vrlo, vrlo lagan, lijep, elegantan ljetni komplet. To je dakle sako i dole je suknja. Imate isti takav u tamno-plavoj ovoj prekrasnoj teget boji. Iza jedna prekrasna haljina sa ovim vezinim cvjetićima, pamučnim. Pogledajte kako je to lijepo. Prekrasno izgleda, tako je nježno, ima i pojas. I ovdje sam još nešto ugledala kad sam izvlačila, vrlo zanimljivo. Pogledajte, to su pantalone čipkane. Ovo može za neko vjenčanje na plaži. To si mogla ti na svoje vjenčanje da obučiš. Moja Tajana se udaje uskoro. Tako da mi ovo liči na nešto što bi ona mogla da obuče uz neki hippie topić. Sjajno to izgleda. E sad idemo dalje. Ovdje također je, da kažem, miks nekih novih i starijih stvari. Ono što nije sniženo, što je dio nove kolekcije, jeste svakako ova bijela haljina, isto tako ova zelena iza. Lagana, lagana, prozračna, to možete i da vidite, kao i ove krasne suknje dubokog struka. Obožavam ovaj model generalno, retro model ima i ove lijepe džepove. Predivna je, klasična bijela suknja, rekla bih, uz mnogo toga možete to ljeti da kombinujete. O da, i jedan model hlača koji ja obožavam, a koji generalno žene nisu baš ljubitelji ovih hlača, takozvane kulote, obzirom da one navodno debljaju, ali to je toliko lijep model da je to da li debljaju ili ne, zaista pada u drugi plan i potpuno je suvišno to komentarisati, zato što su prekrasne, izgledaju kao suknja, ali nisu suknje. Ja ako volim ovaj model, ovo je vrlo šik i ovo kad nosite uz neke kratke topiće, košulje, pa i vestice, šta god, ili ovako košulje zavezana na čvor kao ova moja, to baš izgleda šik, jako volim kulote. E tu imate razno raznih nekih stvari, ovo je sad dalje sniženo, to su suknje. Ima ova pink i plava i zelene pantalone i plave, svašta nešto tu ima. Evo one haljinice iz mog editorijala, to je nježna pale pink boja, toliko svjetla roza kao da je u kantu bijele boje upala kapljica roze. Eto, toliko je svjetla, prekrasna je, vrlo nježna. Nju ste mogli da vidite na editorijalu, kako rekoh, Saninom ljetnom i ovu haljinicu. Vrlo su dražesne i romantične. Da vidimo šta je ovo ovdje. Da, ovo su pantalone na prugice sa ovim cvjetićima. Preslatko je. Tu gore bluza i ovdje haljina također sa ovim našivenim, rekla bih, 3D cvjetićima. To je također sniženi dio kolekcije. Ovdje je nešto vrlo interesantno. To je dio nove kolekcije koja nije snižena. Pogledajte kako ovo moćno. Predivan je ovaj materijal. Onako kao debeli lan. Divna bež podloga i fantastičan ovaj neon uzorak. Ja ovo zovem Maja, Asteci i ostala plemena. Takva vrsta uzoraka. Moram ovako malo stati da ne ozlijedim. Ovo je sjajno. Ovo moram da probam. Jako mi se ovo dopada. Pravi ljetni komad. Tu iza sad opet neke stvari na sniženju koje ću samo ovako malo da vam izvučem, zato što je toga puno, to možete da vidite. Tako da ćete svakako morati doći probati nešto što vam se dopada. Ovo prepoznajete sigurno iz nekog od mojih ranijih postova, to su suknje, haljina i pantalone i naravno sako ovaj na vezanje iz onog mog editorijala, to ste vidjeli.
U stvari, ne mogu to nazvati sakom, to je onako nešto kao košulja mantil i fantastično jer možete to da nosite i samo kao haljinu i preko pantalona ovih sa kojima je u kompletu ili bilo kakvih drugih jednobojnih vaših ili preko topića i suknje. Multipraktično je, možete na više različitih načina da nosite zavezano, odvezano, preko čega god. Tako da je to zaista jedan sjajan komad. Sad tu zaista toga puno ima tamo. Da vam sve to ne vadi, možete da vidite odatle iz tog ugla da je pregršt lijepih stvari. A sad ćemo proći ovam ugao. Tu također imate jedan dio nove i stare kolekcije. Odnosno, pokazat ću vam ono što je novo, ovo sve ostalo je staro sniženo. To je stiglo juče. To je predivan ovaj komplet, kao što vidite. Također mantel, odnosno kardigan i lijepe ove pantalone široke palaco. To ću isto probati da vidite kako izgleda. Predivan lepršavi materijal, ali ova lijepa kombinacija boja. Ovdje također imate haljinice koje su snižene. Pretežno je to floral uzorak. I ove duge su divne. Ovamo mi se dopala jedna, rekla bih, basic. Prekrasan je materijal, ali predivna ova kamel boja. Pogledajte kako je lijepa, lepršava i udobna. Za ove vrele dane savršena ili ona snižena? Nije. I ovo je dio nove kolekcije. Predivno izgleda, ali samo u ovoj boji. Samo u ovoj. Slobodno možete pričati. E sad ovdje ima još nešto vrlo interesantno. Ako neko voli kroše, to izgleda predivno. Ovo, a pogledajte tek ovaj mantel. Ja, evo, našla sam ti vjenčanicu. Da, našla sam ti hlače, a ovo ćeš da nosiš preko. Da, ovo ti je preko. A imaš i ovo ispod, možeš da obučeš samo ovo. Vidi kako lijepo. Predivno je. Ovo je stvarno za neko plažno vjenčanje ili neko boho vjenčanje i vidi ovo kako je divno. To je kao neki mantil, mislim mantil, ogrtač. Vrlo je interesantno i lijepo i ovo fantastično izgleda, zamislite ovo na plaži preko nekog bijelog kupaćeg. Izgleda prekrasno, instagramično je vrlo, jel da? Sjajno. E dobro, sad mimo tih haljina, sad ovo su onako haljine, one midi neke. Ovo su još jedne lijepe palaco pantalone. Raskošne su, obožavam široke raskošne pantalone. Tu su bluzice, haljine, duge i midi. I evo hlača poput onih bijelih čipkanih, ovo su crne. Ti bi mogla bijele, a ja u crnima da dođem kao gost, može. Dobro. Neću vam pokazivati ove neke tamnije jer mi nisu ono sad kao nešto za ljeto, ali vidite ih tu pa možete da dođete svakako da probate sve što vam se dopada, a što ja nisam u ovom pokazivanju pokazala. Jer vi bi možda nešto drugo izvukli da pogledate, a ja šta ću pa sam u prilici da izvlačim ono što se meni sviđa. Ovo ste također mogli da vidite na mom editorijalu s tim da sam ja nosila lila opciju. To je prekrasan sako i naravno uz njega imate kombinaciju i suknju i pantalone pa da napravite sebi neki trodijelni komplet. Još jedna lijepa haljina uz koju dobijete pojas. Materijali su prekrasni, svi lagani, vjerujem da to na videu i vidite. Evo jedna pamučne slatke haljine. Na prugice, tipične mornarske, sa crvenim džepićem, vidi. Baš je slatko. Dobro, evo ovo je onaj lijepi komplet, jedan morski da kažem. Tamno, tamno plavi sa ovim bijelim prugama. Tako isto i na pantalonama. Vrlo elegantan mornarski ljetni komplet. Ovdje su sad isto neke tamne, crne stvari. Imaju tu lijepe ove, da kažem, pencil skirts za svaki dan. Ovo je neki veliki broj. Vi imate super velike brojeve, ali tako do 46, čak i do 52. Eto, sjajno. Od 36 do 52, kako koji model, ali uglavnom veliki raspon veličina, tako da zbog toga ne morate da se brinete. Tu smo došli do nekih lijepih košuljica. Ovim lijepim bebastim bojama, plava, roza, iza je bijela. I čini mi se da su asimetrični, jeste naprijed su kraće, nazad duže. A ova se onako širi na A. Jako lijepo, udobno izgledaju. E, ovdje je još nešto novo. Nije nov uzorak, ovaj ste materijal vidjeli na onoj prekrasne haljini, također sa mog editorijala. S tim što je ovo sada komplet, hlače i također kulote, odnosno sako i kulote ove hlače. Preslatko ovo izgleda, jako mi se dopada. S tim da u ovom istom materijalu, kako rekoh, imate onu haljinu koju ste ranije mogli vidjeti kod mene i suknju. Evo ga. Divan je uzorak i evo ovdje prugica. Sako i uz njega također imate suknju ili pantalone, zavisi šta vam se više dopada, šta radije nosite.
Ovo su klasične tamno-plave i bijele stvari. E sad ću vam pokazati još jedne jako lijepe hlače, zato što im je divan materijal. Pogledajte kako su sve lenkaste. To su divne hlače također. Bilo za neke poslovne ili svečane prilike, kako god, jer je materijal fantastičan. E sad, ima tu još dosta toga. Tu i neki, nazvaću ga basic program, koji uvijek možete da nađete u Sani. Mnogo divnih, udobnih, pamučnih bluza, majica, haljina. Tako da, kako rekoh, za koju god priliku da vam treba, bilo poslovnu ili neku svečanu ili svakodnevnu, ovdje zaista možete da nađete veliki raspon modela, odličan kvalitet i veliki raspon veličina. Tako da vas pozivam da posjetite Saninu trgovinu u Banja Luci. Ukoliko niste u mogućnosti da dođete, sve što ste vidjeli ovdje zapravo možete da kupite i putem njihovog web shopa. Sve te tehničke informacije pisat će vam i u tekstu. A za bilo kakve dodatne informacije vi možete da pišete u komentar ili direktno u inbox stranice Sana Linea.